da je liga pogođena, mislim da je mladi su dobili puno više prostora nego što je bila situacija do sada. Puno klubova se moglo prikazati odnosno pokazati široj javnosti. I mislim da je svakoj ekipi drago kad igra protiv Dinama, dva rijeke, dva Istre, dva, tako da mi pogotovo u Novigradu smo jako zadovoljni jer smo se našli tik do Dinama, međutim evo Prošlu subotu smo izgubili od Dinama tako da su nas se malo udaljili, ali kažem puno bolja, kvalitetni suci, dobri tereni i mislim da je to ono što treba radovati svakoga ko voli nogomet. I ja se nadam da će iz tih ekipa i neki igrači doći i možda do druge, do prve lige, tako da mislim da je pun pogodak. Obično.